Sport Hub u Nedelišću jedinstveni je sportski objekt u Republici Hrvatskoj. Na 5200 kvadratnih metara ovdje imamo veliku polivalentnu dvoranu, imamo gimnastičku dvoranu, takozvanu baletnu dvoranu te fitness centar. Nalazimo se u polivalentnoj dvorani, dimenzija 56 x 38 metara sa 1400 sjedećih mjesta. U ovoj dvorani održavaju se prvoligaške utakmice i razna druga sportska događanja. Uvjeti treninga su odlični, znači ovdje imamo u dvorani i sve ono što nam treba za trening košarke, znači od lopti, rekvizita do naravno koševa, parketa, što je sve u odličnom stanju. Ova dvorana za trening nam je super, pogotovo za dečke, za odbojku, zato jer prostrana je, velika je, ne moramo brinuti o visini stropa. Podloga je izvrsna, znači parket je super, mreže super isto tako, ne moramo brinuti o terminima, tako da evo, sve super za trening. Naravno, ova dvorana je idealna i za razna kulturno-umjetnička događanja, pri čemu bih najradije istaknuo već tradicionalni božićni koncert. Just like the ones I used to know. Dragulj ovog objekta, gimnastička dvorana izgrađena po standardima Međunarodne gimnastičke federacije. U ovoj dvorani treniraju vrhunski gimnastičari iz raznih dijelova svijeta, ali i mlađi uzrasti članovi naših gimnastičkih klubova. Najviše što nam se sviđa ovdje u dvorani Sport Huba, nam se svakako sviđaju gimnastički treninzi i svi uvjeti koje nam se tu pružaju, od ove velike dvorane gimnastičke koja je stvarno na profesionalnoj razini, a također znamo nekad provoditi treninge i u sportskoj dvorani gdje imamo opet odlične uvjete za razvoj djece, za razvoj najmlađih dobnih skupina koje ovdje treniraju svakog dana. Meni je lijepo kad radimo na poligonu i igramo se i onda dok završimo dojdem sretni doma jer puno stvari radimo i onda dok sam doma onda sam sretan zbog toga kad radimo to na gimnastiki i onda se odmorim i idem s krpe. I don't ever slow up, no I don't take it. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. Evo kako smo ušli u ovu dvoranu, već primjećujem puno veći napredak kod djece. Imamo puno više opreme, puno je prostranija, mogu ih raširiti na više stanica tako da nema dugi red čekanja. Imamo mjesta za snagu odraditi, imamo jamu odlična za predvježbe. Mogu raditi swingove, elemente koji su se prije bojali, zato možemo puno bolje osigurati sva mjesta gdje se izvode elementi. Dozvolili sam da unesemo i ovaj čvrsti poligon koji se koristi na natjecanjima pa ga možemo sprobavati u ovoj dvorani, što nam isto jako puno pomaže i dolazimo spremni na natjecanja. Ova dvorana mi se sviđa jer ima dobar trambolin i svakakve neke sprave. Lakše je preskakati, bolji je parter, ova dvorana je ogromna. Bolje su spužve i sve. Trener je dobar, a i sa svima se frendam. Bitan segment našeg objekta su i ovi smještajni kapaciteti. Ovdje imamo 13 soba,
što jednokrevetnih, što dvokrevetnih, s ukupno 29 kreveta. Važno je reći da svaka soba ima vlastitu kupovnicu, što našim gostima pruža maksimalni komfort. Veseli me što Bistro Sport Hub ubrzano postaje mjesto koje naši građani odabiru za druženja s prijateljima, za rođendanske proslave i sl. Ovo je prostor u kojem poslužujemo doručak, ručak i večeru gostima koji borave u našim smještajnim kapacitetima ili bilo kojim drugim grupama.